ovo što se dogodilo, ovo čemu svjedočimo zadnja dva dana, je jedna od najvećih pljački u povijesti Hrvatske. Najvećih pljački. Pljački koja se dogodila u trgovačkom društvu, u firmi, u kojem Hrvatska možda nije najveći vlasnik, ali je velik suvlasnik. Ima preko 40% udjela. Preko 40% novca koji je nestao bi na ovaj ili onaj način trebalo pripasti Hrvatskoj, našoj državi, našim građanima. Umjesto toga, završilo u nečijim džepovima. I gle čuda, na čelu te priče nalazi se osoba sa HDZ-ovom stranačkom iskaznicom. Volio bih reći da sam šokiran, ali nisam, jer ne mogu biti. I sada jedna ironija koju isto vrijedi spomenuti. Na čelu nadzornog odbora INE je zadnjih gotovo godinu dana osoba koja istovremeno na čelu suda časti HDZ-a i sada bi protiv te osobe u HDZ-u trebala voditi njihov stranački postupak. Jer kao predsjednik nadzornog odbora nije vidio da mu se pred nosom krade milijarda kuna. Najmanje milijarda kuna, jer istraga je u tijeku i vidjet ćemo da li ovo staje na ugovorima koji su se do sada otkrili, da li ovo staje na novcu koji je završio na računu jednog umirovljenika ili ide dalje. To su pitanja koja trebamo otkriti. Ali ono što znamo je da su HDZ-ovci iz Plenkovićevog kruga bili poslani u INU da kontroliraju što se tamo događa. I gle čuda, nisu primijetili da HDZ-ovac u INI krade. Svo to vrijeme. I ne jednu kunu, 10 kuna, 1000 kuna, milijardu. Količinu novca koju uopće ne možemo zamisliti. A kolega Hajdaš Dončić će vam reći što bi se s tim novcem moglo napraviti da ove krađe nije bilo, da je taj novac bio dostupan Hrvatskoj, hrvatskim građanima, državi, da ga iskoristi za ono što bi trebalo u vremenima krize. Međutim, ovo što se događalo u zadnja dva dana otvara i brojna pitanja. Najvažnije od svega je da li naš sustav upravljanja državnim, društvenim poduzećima funkcionira na dobar način. I odmah možemo reći, ne. Dok god Plenkovićeva šapa, HDZ-ova šapa, stoji nad našim poduzećima, koja su vlasništvo i ove države i naših građana, ovakve stvari će se događati. Događale su se i događat će se u buduće, dok god je HDZ na vlasti. Zato prije nego što me pitate koji je način da se ovo spriječi, odmah ću vam odgovoriti. Država bez HDZ-a koja ima prilike krasti na ovaj način. Ali dok se to ne dogodi, a dogodit će se, mi smatramo da bi se trebalo dogoditi što prije, već na prijevremenim izborima, ali dogodit će se prije ili kasnije, ima nekoliko stvari na koje očekujemo odgovor. Da li ovakvih ugovora bilo još? Upravi su ovi promakli, nadzornom odboru isto, u kojem sjede ugledni HDZ-ovci, ako HDZ-ovac i ugledan može ići u istu rečenicu, da li ovakvih ugovora bilo još? Ovaj je promakao. Otkriven je samo zbog djelovanja tijela koje je prije 6 godina Plenkovićev HDZ pokušao ukinuti. Sjećate se? Porezni USKOK, kojeg danas hvale, su prije 6 godina pokušali ukinuti. Srećom, tada su reagirali i oporba i mediji i to smo uspjeli spriječiti. Srećom, jer je ta institucija koja je osnovana za vrijeme SDP-ove vlade da bi otkrivala ovakve stvari, odradila svoj posao. Pokušali su ga ukinuti, nisu uspjeli. I sada neke krađe ipak dolaze pod svjetlo javnosti. Drugo pitanje je, što su radili uprava i nadzorni odbor? Za mađarske članove uprave i nadzornog odbora teško je reći. Oni ovdje nisu da bi štitili hrvatske interese, oni su ovdje zbog jedne divne Sanaderove aktivnosti, isključivo jedino da bi bogatili Mađarsku. Ali što su radili oni koje je u INU poslala Hrvatska? Očito ništa. Jer niz godina ne primjećuju da im se u trgovačkom društvu, u firmi kojim je povjerena na čuvanje, događa ovakva ogromna pljačka. Konačno, što je radilo ministarstvo? Jutros imamo prilike saznati da su očito
iz jednog trgovačkog društva, onog iz Vinkovaca, upozoravali vladu da postoji jedan problem, da se nešto događa. Zašto se nije reagiralo? Zašto se sve ovo, uz sve te mehanizme kontrole koje bi trebali postojati, otkrilo tek kada su stotine milijuna kuna legle na nečiji račun? I kada se aktivirao sustav ustrojen na razini čitave Europske unije da reagira kada se pojavi sumnja u pranje novca. Sve ono što je trebalo kontrolirati, sve ono što je HDZ-ova vlada poslala tamo da spriječe da se ovakve stvari događaju, je zakazalo. Na kraju smo za ovo otkrili zato što postoje institucije koje je bilo osnovala SDP-ova vlada ili su osnovane na razini Europske unije koje su primijetile i otkrile da bahata banda krade sumanuto velike količine novca. To su pitanja koja zahtijevaju odgovor. Ali jedna stvar ne zahtijeva odgovor. Ovo je odgovornost Andreja Plenkovića, ekipe koju je on postavljao u INU i njegove HDZ-ove klike. I zbog toga oni moraju otići. Bilo bi normalno da netko preuzme odgovornost sam i podnese ostavku. To se, kako stvari stoje, neće dogoditi. Ali zato ćemo biti tu mi i vi, da ih podsjećamo na sve ono što se dogodilo, na sve krađe koje su činili, i kada za to dođe vrijeme, građani ove zemlje pokazat će im palac dolje. Siniša, molim te.